Dnevna nebeska mana, 26. listopada. Sve svoje brige bacite na njega, jer se on brine za vas. 1. Petrova 5, redak 7. Komentar. Ovo je vrlo utješan i ohrabrujuć prijedlog iz riječi. Međutim, Boži narod mora, kako prolaze godine u kojima smo članovi Božje obitelji i imamo skrbništvo u Kristovoj školi, sve više i intenzivnije učiti da ne traže od Gospodina da vodi njihove napore prema njihovoj mudrosti. Da ne traže da se njihova volja vrši ili na zemlji ili na nebu, nego da umjesto toga stave svoja bremena na Gospodina, i velika i mala, da uvide i primjene na sebe njegovo suosjećanje i ljubav i da primjene na svoja srca kao melem utješna za osiguranja iz njegove riječi, naime da je on u stanju i da želi učiniti da sva njihova iskustva na koncu budu korisna za njih, ako prebivaju u njemu s pouzdanjem i povjerenjem. Ponovno čitamo tekst. Sve svoje brige bacite na njega, jer se on brine za vas. 1. Petrova 5, redak 7.